Ljudi imaju problem s time, s vašim slučajem da ste kanibal. Kanibal, ali ako činjenica da sam ja kanibal glavna stvar u mojoj kandidaturi za zastupnika Europskog parlamenta, onda stvarno ne znam zašto... Ti si jadan, ti nemaš samopouzdanja. O, ti pričam! Kad smo zadnji put normalno pričali? Ko normalni ljudi? I ono što je Činjenica da sam ja... Ja sam Borna Benčić i film na kojem je radila moja ekipa zove se Televiziran. I to je to. Ja sam u klubu od 2012. To jest krenuo od 2011. i prvi film je izašao 2012. Dakle, zaokružimo na 10 godina. Prvi film mi je bio Evolucija i općenito moji filmovi su ili stop animacija ili sada u zadnje vrijeme više igrani. I nekako je uvijek bilo stvar da je nešto nadprirodno, paranormalno ili neki sci-fi je ono što mene vuče, tako da je to većinski moj žanr. Na zimskim radionicama sam završio tako što sam zapravo jednu večer kad sam se vraćao s faksa samo upao u klub i trebao sam pitati profesora da mi preporuči neke programe. I pitao sam još koji je rok za, to jest koja je dobna granica da osoba može biti u zimskim radionicama jer sam punoljetan. I on je rekao da je 18 nekako primjerna granica, ali kako sam imao tada 20, da je to neka dobna granica do koje zapravo osoba može biti u nekoj grupi gdje su srednjoškolci. Tako da zapravo ovo je službeno moja zadnja radionica na kojoj sam mogao biti i eto tako rekao sam da može, ja bih sudjelovao i onda su me upisali. Kao i obično, na radionicama je bio apsolutni kaos. No, uvijek su tu bile nadležne osobe koje su mogle držati situaciju pod kontrolom, barem većinski. Kako su tu bili srednjoškolci i delikventi, nije tu bilo nikakvog reda osim onog koji su oni mogli sami stvoriti u svojim glavama. U principu, sama ideja za film bila je... Prvo je bilo to da smo htjeli da film bude kolaž stop animacija, tako da je to bilo primarno oko čega se moramo bazirati i onda kasnije smišljamo ideju. A brainstorming koji smo imali, to jest da se hrvatski izrazim, izljev mozgova koji smo imali, svaka osoba je trebala napisati neki pojam i onda bi na bazi tog pojma samo smišljali dalje ideju. I koja ideja nam se najviše svidjela, s tim smo nastavili i tako bilo je tu svega i manje morbidnog i više morbidnog i evo na kraju je ispalo da je ovo što je. Ja sam radio bakicu, dakle crtač glavnog lika i crtač momka u tramvaju. I također moja uloga u filmu bila je vlasnik OPG-a, proizvođača jabučnog soka Benčić, na kojem smo također Jurica, moj poslodavac i ja radili na reklami. Jedini problem s bakicom je bilo to što ju nisam flomićem podebljio, dakle da bude da se bolje vidi jer je ovak samo olovka bila i jedino što se u filmu vidi je olovkirana bakica. Tako da to mi se jedno i sviđa i to bi definitivno promijenio u filmu da mogu povratiti vrijeme, ali nema. Pa općenito snimanje filma se baziralo na to da
kako smo kakvi su srednjoškolci i svi zajedno moramo raditi na nekom dijelu, svako je radio na nekom programu u filmu, na nekom kao televizijskom programu i tako smo Jurica i ja radili na toj reklami. Neko je radio na onom dokumentarcu, neko je radio na vijestima, neko je radio na drugim intervjuima i tako dalje. Tako da svako je bio zadužen za neki posao, dakle za neki televizijski program. I kada je to sve bilo gotovo, Jurica i ja smo dobili sve te gotove zapravo kadriće od po par sekundi i trebali smo ih samo staviti zajedno, naravno s bakicom koja je iz drugog kadra koja gleda tu televiziju i pa to je teklo više manje bezbolno, onako. Vjerojatno najteži zapravo dio bio ta stop animacija, jer je sve ovo ostalo čisto zapravo sastavljanje već gotovog kostura. Najizazovnije, općenito meni tokom snimanja filma, ali to je zato što se bavim sada više igranim filmom, je snimanje. Jer, dakle, ako nemam zapravo snimljen film, ja tu ne mogu ništa, mogu sjesti i montirati, ali bez svih kadrova i tako mogu biti siguran da možda nikad neću snimiti film do kraja, tako da ga možda nema ni smisla montirati. Tako da uvijek kažem, prvo se treba film snimiti i kad je snimljen, zapravo onda samo treba sjesti i sastavljati puzzle. Tako da najteži dio meni bi bio definitivno snimiti, a montaža je. A kod animacije, pa mislim to je dječja igra, ako se zna animirati, mislim da tu nije ni toliki problem. Moja povijest u fotokinu bila je da sam prvo bio u grupi, ali to nije funkcioniralo i onda su me bacili da budem sam, što je meni bilo super, dapače. Ja sam radio sam na svojim filmovima. Ok, na početku bi uvijek bilo da mi profesor dao te papire gdje bi napisao, to je knjiga snimanja. Dakle, nacrtam kadar i napišem koji je to kadar i šta će se dešavati. I onda po tome uzmem kameru i idem sad snimiti legiše, slažem da ovo će biti ovako, ovo će biti ovako. I nema tu da sad skačem na druge kadrove, osim onih koji mi pišu. I tako kako piše, oni će biti editirani u programu za animaciju. A sada je to više onako, ajmo, mogli bismo i ovo snimiti, možda možemo i ovo, ovdje nigdje ne piše, ali nema veze, možemo i to probati jer će lijepo izgledati. Ma kome uopće trebaju papiri, zašto jednostavno ne bismo uzeli kameru i snimali. Sad ima to i dobre i loše strane jer, eto, kaotični smo kao i svi, a djeca su onda na kraju i bolje u snimanju jer imaju te male papirće gdje znaju gdje i kako. Ali dobro, pa mislim, godine donesu svoje i ne da nam se više pisat, pa idemo samo snimat film, zašto. Ne znam, meni definitivno osobno je najdraža scena, mislim, moja reklama, jer smo mogli bilo što napraviti, jer to je, znači sad je tu naš plastelin i možemo ga oblikovati kako god. Nismo radili s plastelinom, nego samo kao, to je aluzija na općenito montiranje filma. Ali imali smo, znači od kolaža smo napravili taj paket našeg ljubljenog proizvoda, Benčić soka od jabuke. I ove jabuke smo samo nacrtali i izdeformirali ih u Photoshopu i onda smo ih samo onak bacali da leti na sve strane. I pa šta se tu više ima za reći, to je zasebno umjetničko djelo. Filozofija cijele naše zimske radionice bila je da one koji će najbolje raditi će zaslužno dobiti višu razinu na zaprašičkoj tabli. To je u principu šturo rečeno samo slika zaprašića iz ptičje perspektive, vjerojatno snimana iz aviona. I mi na stiker papirićima, to je naša imena napisana i onda kao ko je koliko radio, on će se toliko pomicat. I čista nagrada je naravno onom koji je na vrhu, jer to znači da je on više radio. Evo jedna anegdota, moje ime je tamo zapravo ime koje je imao moj lik u filmu Larva, tajni projekt Larva. I na kraju zapravo smo svi bili na istoj razini, što mi je bilo malo glupo. Jer mislim da je očito ko bi trebao biti najviši, a ko najniži. Ali nema veze, sljedeće godine, neće biti sljedeće godine. Ok, svim budućim polaznicima zimskih i ljetnih radionica, znajte da su radionice vrlo kompetitivno mjesto i da, osim naravno kaosa koji se donosi, upravo taj kaos vama daje mogućnost da pobijedite, da zavrijedite najviše mjesto na zaprašiškoj tabli. I najviši respekt onda u cijelom klubu.